Imamo svoju Hrvatsku, naša je i bit će onakva kakvi sami želimo. I nećemo nikom dopuštati sa strane da nam propisuje kakva ta Hrvatska i lično što se hrvatski narod mogao nadati. I nikada više, i nitko i ništa neće moći umanjiti, a kamoli obezvrijediti veličinu dostignuća i ostvarenja ovih godina hrvatskog preporoda. Bile su to neizvjesne i teške godine, ali i godine slave ostvarenja stoljetnih snova. I samo protivnici hrvatske slobode i države ili sitne politikantske duše ne dozvole da budu sudionici u stvaranju ove povijesti, mogu dovoditi u pitanje ono njezino značenje koje priznaje čitav svijet. Žrtve koji je hrvatski narod dao čitavoj svojoj povijesti, a posebno u ovom Domovinskom ratu, za uspostavu slobodne i nezavisne, suverene i međunarodno priznate države Hrvatske, obvezuju i naše i buduće naraštaje. Hrvatski su se ljudi stoljećima borili perom i mačem, patili i ginuli, a u naše dane i ostvarili ste i državu sličnom težnjom da ona bude za hrvatski narod i za sve njezine građane zemlja svih sloboda, mira i sreće, blagostanja i svekolikog ljudskog dostojanstva. I stoga neka nam za 5. i sve buduće obljetnice dana hrvatske državnosti živi i cvjeta naša u povijesti praćena i napočena, ali nikada zacrta, a sada slobodna i nezavisna, suverena i ponosna, jedina i vječna Hrvatska. Hrvatsko, podiglo se plavo more, zaplakale sve su gore. Otkad tebe više nema, ostala je uspomena. Naša je i bit će onakva kakvi sami želimo.